Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam izvrsnu i osvježavajuću jogurt pitu, pravi klasik od kolača kojeg svi vole. Napravila sam je s borovnicama, ali možete je pripremiti i bez njih ili s drugim voćem, jer je u svakoj kombinaciji uvijek savršeno fina. 250 g hladnog maslaca narezat ćemo na komade i ubaciti u veliku posudu za miješanje. Dodajemo 100 g šećera i 1 vanilin šećer. Sipamo i 450 g oštrog brašna, kao i 1 prašak za pecivo, te ćemo ručno umjesiti mrvičasto tijesto. Zatim treba ubaciti 4 žumanjka i 2 žlice kiselog vrhnja. Dodajem i ribanu koricu pola limuna, pa ću kratko umjesiti glatko tijesto. Tijesto ćemo podijeliti na 2 dijela, veći i manji. Veći dio je otprilike 2/3, a manji 1/3 tijesta. Oba tijesta ćemo zamotati prozirnom folijom. Veći dio stavljamo u frižider na pola sata, a manji u zamrzivač. Za to vrijeme ćemo izraditi nadjev. U posudu ćemo ubaciti 750 g grčkog jogurta i 180 g kiselog vrhnja. Dodajemo 120 g šećera i 2 vanilin šećera. Sipamo i 5 žlica oštrog brašna, te ribanu koricu pola limuna, pa ćemo sve sjediniti pjenjačom. U drugoj posudi 4 bjelanjka treba izmutiti u čvrsti snijeg. Snijeg od bjelanjaka ću nekoliko puta ubaciti u nadjev i sve spojiti pjenjačom. Protvan dimenzija 33 x 19 cm ću namastiti i pobrašniti. Nakon pola sata izvadila sam veći dio tijesta iz frižidera te ću ga rasporediti u protvanu uz pomoć čaše. Na tijesto ćemo izliti nadjev pa ga lijepo poravnati. Zatim ćemo po nadjevu poredati borovnice. Pripremila sam 300 g borovnica koje sam ranije oprala i osušila.
Nakon što smo ih poredali, na kraju ih lagano utisnite prstom. Izvadila sam manji dio tijesta iz zamrzivača pa ću ga na krupniji ribež naribati preko nadjeva i borovnica. Prije pečenja sve ću još malo poravnati. Pita se peče u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 45 minuta. Kad je gotova, ostavljamo je da se ohladi na sobnu temperaturu, a zatim ide u frižider. Prije rezanja, ohlađenu pitu ćemo posuti sa šećerom u prahu i spremna je za posluživanje. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!